današnja tema presice jest da Tomašević, koji je kao mali Plenković, zapravo uvodi komunizam u ekonomiji, i to na velika vrata. Radi se o tome da je sada žrtva tog jednog manipulativnog ponašanja postala industrija vanjskog oglašavanja, odnosno bilbordi i ove nadstrešnice i vanjsko oglašavanje općenito unutar Zagreba, kojem je zapravo Visoki upravni sud još prije nekoliko godina objasnio da se radi o tržišnoj djelatnosti, kao što je recimo IT industrija, kao što je proizvodnja mlijeka itd. To su marketinške aktivnosti koje su zapravo tržišna djelatnost, a gradonačelnik Tomašević se ponaša kao da je to komunalna djelatnost i sveo je to na vodu, na otpad itd. Ono što je problem toga jest da se sa ovim postupcima, gdje će se sa određenim odlukama gradske uprave onemogućiti konkurenciji koje su godinama zapravo radili na oglašavanju unutar grada Zagreba, ali ne samo grada Zagreba, ovo je nacionalna tema, diljem Hrvatske, ostalih gradova, da će se zapravo pogodovati gradskoj firmi, koja zapravo i nije gradska firma, jer kad pogledate strukturu vlasništva Zagreb plakata, 49% su zapravo vlasnici koji su nekoć bili vezani na Forte Novo i Agrokor, koji su sada prodani novim vlasnicima. Sa kriterijima koje sada Tomašević želi napraviti, se želi konkurencija maknuti iz tržišne utakmice, kako bi se zapravo pogodovalo Zagreb plakatima, odnosno kompanijama koje stoje iza Zagreb plakata. I tu imamo nekoliko reperkusija, odnosno glavnih poruka. Prva je pravna, iz razloga što visoko samoprozvani legalist, kao što je Tomašević, on je rekao da će se pridržavati zakona, odnosno odluka svih sudova, pa nas onda interesira kako to da, kada je Visoko upravni sud donio odluku da je vanjsko oglašavanje tržišna djelatnost, kako to da je on to sad sveo na komunalnu djelatnost i onemogućio svim ostalima da se bave sa tom djelatnošću. I to ljudi koji su uložili milijune kuna, to su investicije koje su godinama, pa samo ova nadstrešnica je negdje oko 5 do 7 tisuća eura u Zagrebu, koliko ima tih nadstrešnica koje su napravljene diljem Zagreba. To je bila i odluka Ustavnog suda, prema tome to je ustavna kategorija, članak 49, gdje se krši sloboda poduzetnika, stvaranja monopola i eliminacija konkurencije na tržištu. Druga reperkusija je politička, iz razloga što se radi o potencijalnim političkim trgovinama i pogodovanja kompanijama koje su vezane na gradsko poduzeće, koje nije gradsko, niti je to djelatnost koja bi trebala biti komunalna, nego tržišna, i to je sud proglasio. Prema tome, to riječ je o političkom pogodovanju koje bi trebalo istražiti. Poruka. Danas je to industrija oglašavanja vanjskoga, sutra će možda doći gradonačelnik pa će mu pasti na pamet, pa će i IT ili nešto drugo proglasiti kao komunalnom djelatnošću, pa će zatvoriti sve ove kompanije koje su se stvarale u Zagrebu ili Hrvatsku, konkretno sada u Zagrebu, godinama, i oni će reći, sad je to komunalna djelatnost, pa će neko gradsko poduzeće sad početi voditi IT industrije. Ovo je izrazito opasna situacija gdje se sam gradonačelnik nalazi na tankoj liniji kršenja zakona ako donesu odluku u kojem će se pogodovati Zagreb plakatima i kompanijama koje stoje iza toga.